Bog svima, dobrodošli na moju stranicu, ja se zovem Željka, živim u Vancouveru i napisala sam tekst ove pjesme koja se zove O moja zemlja Hrvatska. Voljela bih da se pjesma snimi i ako imate namjer da snimite ovaj tekst u pjesmu, kontaktirajte me, imate moj email ispod videa. Ovaj tekst sam ja napisala, ali ne znam da pjevam, ali ću pokušati samo da vidite kakav je tekst. Da počnemo. O moja zemlja Hrvatska. O moja zemljo, što na tebi raste, korov ili žito ili rosno cvijeće. Moja si želja i uvijek si bila, moja te ljubav napustiti neće. Moja si želja i uvijek si bila, moja te ljubav napustiti neće. Evo noć je pala i svjetla se gase, ulice čute, usnule su gore, na krovove kuća mjesec srebro lije, obale su prazne, smirilo se more. Na krovove kuća mjesec srebro lije, obale su prazne, smirilo se more. Mirilo se more, naše more plavo, tajanstveno čudno, čemu li sniva? Kakve su to moći u tim dubinama, kakva je to ljubav, kakve tajne skriva? Smirilo se more, naše more plavo, tajanstveno čudno, čemu li sniva? Kakve su to moći u tim dubinama, kakva je to ljubav, kakve tajne skriva? Kakve su to moći u tim dubinama, kakva je to ljubav, kakve tajne skriva? I korov i žito i sve što tu raste, obale i more i komad plavog neba, to je sve što želim, to je sve što hoću. Zemlja ova sveta, sve je što mi treba. I korov i žito, i sve što tu raste, obale i more, i komad plavog neba. To je sve što želim, to je sve što hoću. Zemlja ova sveta, sve je što mi treba. To je sve što želim, to je sve što volim. Zemlja ova sveta, sve je što mi treba, zemlja ova sveta, sve je što mi treba. Dragi moji posjetitelji, dragi moji slušalci, ovo je bila pjesma na koju sam ja tekst napisala, O moja zemljo Hrvatska. Ne znam da pjevam, ali sam pokušala da vam pokažem kakav je tekst. Tako da ako imate želju da snimite ovaj tekst u pjesmu, ako ste vi pjevači, imate neku grupu hrvatsku, nazovite me, kontaktirajte me e-mailom i dogovorit ćemo se o snimanju i ugovor o snimanju i o svim ostalim pojedinostima. Ako želite da ovo snimate, imate moj e-mail, kontaktirajte me pa ćemo se dogovoriti o ugovoru, o svim sudskim procedurama i pojedinostima. Moje ime je Željka, e-mail imate ispod below, živim u Vancouveru, BC, ja sam Hrvatica, i pjesnik sam, i pišem pjesme, i poeziju, i gledam u tarot, šta drugo, ako mi je tu tako postalo blisko. Bog svima, pozdrav iz Kanade, bog.